Fond za zaštitu okoliša u principu protiv klimatskih promjena provodi, koliko sam shvatio, sve projekte vezano za to i financiranje. Oni su biti kao nekakva, neću reći tampon zona, ali oni su u principu zaduženi za organizaciju svega toga. Pa ako nam možete nešto reći o tome. Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost je izvanproračunska institucija koja po načelu onečišćivač plaća osigurava financijska sredstva kojima se financiraju projekti i programi u području zaštite okoliša, prirode, energetske učinkovitosti i obnovljivih izvora energije. Tako je on osnovan 2004. godine. Međutim, 2014. godine fond dobiva dodatnu ulogu i to u kontekstu klimatskih promjena vrlo značajnu, a to je da je odlukom vlade imenovan za nacionalnog dražbovatelja, što znači da u ime RH provodi dražbe. Naime, Hrvatska je ulaskom u Europsku uniju stekla pravo korištenja fleksibilnog mehanizma smanjenja emisija stakleničkih plinova. To je trgovanje emisijama stakleničkih plinova i trenutno iz Republike Hrvatske učestvuje u toj platformi 51 postrojenje i jedna zrakoplovna tvrtka i sredstva koja država ima pravo iz tog trgovanja dolaze na poseban račun Fonda za zaštitu okoliša i strogo se namjenski koriste za provedbu mjera koje je definirala Vlada Republike Hrvatske, a to su mjere smanjenja emisija stakleničkih plinova i prilagodbe klimatskim promjenama s obzirom da su već nastupili novi uvjeti vezani uz klimatske promjene. Europska unija želi biti predvodnica u borbi protiv klimatskih promjena i koncem 2019. godine je donesla Europski zeleni plan koji značajno povećava ambicije smanjenja emisija stakleničkih plinova. Do 2040. je bilo predviđeno 40% smanjenja emisija, međutim sada je to naraslo na minus 55% smanjenja emisija stakleničkih plinova i do 2050. godine treba postići klimatsku neutralnost. To je novi pojam, to znači smanjenje emisija po svim sektorima i smatra se da u sektoru energetike će se emisije moći skoro smanjiti za 100%. Međutim, u nekim sektorima kao što je poljoprivreda i promet neće biti moguće smanjiti te emisije i te emisije bi se pokrile odljevima iz sektora LULUCF, to je engleska skraćenica, a hrvatski naziv je sektor korištenja zemljišta, prenamjene korištenja zemljišta i šumarstva. To su u stvari prirodni spremnici CO2 kao što su šume, pašnjaci, poljoprivredni usjevi. Zemlje članice EU također imaju obvezu prema tom scenariju Europskog zelenog plana donijeti svoj scenarij tranzicije do 30. 50. Tako je i Republika Hrvatska izradila svoj scenarij i Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja je prošli tjedan predstavilo scenarij i smatra se da Hrvatska do 30. Hrvatska je u stvari zemlja sa malo emisija. Ona ima otprilike 23 milijuna tona CO2 ekvivalenta, međutim je jako ranjiva zbog svoje velike površine vezane uz more. I Hrvatska smatra da može razraditi scenarij do 30. svoj doprinos dati Europskoj uniji otprilike od 45,8% smanjenja ukupnih emisija i smatra se da do 2050. može se postići klimatska neutralnost, ali uz to je vrlo skupi scenarij i smatra se da financijska sredstva koja će čovječanstvo utrošiti u borbi klimatskih promjena da se u stvari najveći trošak u povijesti čovječanstva. Fond ima značajnu ulogu u tom financiranju. Godišnji budžet fonda otprilike iznosi 200 milijuna eura godišnje. Od toga sredstva od dražbe čine cirka 55 milijuna eura godišnje.
Hrvatskoj će od 2021. nadalje biti dostupni još drugi fondovi. To je od 2021. će biti dostupan modernizacijski fond koji također Zakon o klimatskim promjenama i zaštiti ozonskog sloja propisuje da sredstva iz modernizacijskog fonda također prolaze preko Fonda za zaštitu okoliša i tu se očekuje otprilike novih milijuna eura, s tim da je modernizacijski fond dio u stvari i u ETS tog sustava gdje sve države članice izdvajaju 2% svojih emisijskih jedinica, a samo 10 država članica ima pravo korištenja tog fonda, među njima je i Hrvatska i Hrvatskoj pripada cirka 3,14% tog fonda, a sama sredstva će ovisiti o vrijednosti tih jedinica koje će biti. Procjenjuje se da će to biti u buduće 35 eura za tonu CO2, a za vremensko razdoblje od 21. do 30. tu se očekuje oko 50 milijuna eura. Dodatno su još mogućnosti financiranja iz inovacijskog fonda i drugi investicijski fondovi koji će biti sad hrvatski dostupni od 21. do 27. I hrvatski scenarij do 50. godine, do postizanja klimatske neutralnosti, košta 80 do 130 milijardi eura, ovisno o scenariju koji se želi postići, a unutar toga su 30 milijardi eura do 2030. godine. I ona paradigma s početka našeg razgovora da na načel onečišćivač plaća se u stvari pretvara u ulaganja u buduće generacije.